the government in Belgrade was talking a lot about the tensions in Bosnia. U to vrijeme, dakle, Srbi u Hrvatskoj su bili razdvojeni, slabo organizirani. Bila je politička stranka koju je vodio gospodin Milan Ljupić i bio je Srpski demokratski forum koji sam u to vrijeme vodio ja, kao nevladina organizacija. To smo sastavili zahvaljujući gospodinu Žanku Kolkolatu i moje kolegi profesoru Siniši Petalovu. A isto tako i u nekim kontaktima sa tada već bivšim ministrom unutrašnjih poslova Josipom Vojkovcem. Neću ići u širem planu kao što je išao predsjednik Mesić, nego u ovom malom planu koji je govorio Jean-Claude. Vi znate, a mnogi smo to zaboravili, da je američki diplomat Cyrus Vance krajem 1991. godine izašao sa jednim mirovnim planom Republika Srpska Krajina i on je donesen negdje 14. decembra 1991. godine. A misija je uspostavljena 21. februara 1992. godine. 7. mjeseca 1991. pa sve do dolaska UNPROFOR-a, a su zapravo ljudi koji su imali presudnu ulogu u očuvanju mira. Predsjednik Mesić to najbolje zna, jer su bili i ostali bliski prijatelji u tom pogledu i ljudi istog uvjerenja kad je posljedili ne samo ovo područje, nego i sva druga moguća područja. I već stvorilo neku vrstu osjećaja da se njihovom problemu pristupa ozbiljnije, a ljudi poput Laze Mamule i drugih koji su se nalazili po različitim selima koje sam ovdje spomenuo, oni su se na neki način imali neku vrstu rasterećenja. Uspješan mirovni sporazum na prostoru Hrvatske. Bilo ih je 4. U kojima sam i sam na određen način sudjelovao, u većoj ili manjoj mjeri. Prvi je bio Daruvarski sporazum za područje Zapadne Slavonije. Ovaj sporazum je dakle omogućio nešto što je bilo golim okom vidljivo, a to je da ljudi ostanu kod kuće, da nema stradanja, da nema razaranja i da se mržnja ne produbljuje. A s druge strane, strateški, vojno gledano, to je bilo od posebne važnosti da se rat ne proširuje na teritoriju Hrvatske dalje prema zapadu.